Ja sam Josip Juratović, poslanik iz njemačkog parlamenta koji je zadužen za vanjsku politiku, odnosno izvještavač za zapad, odnosno zapadni Balkan i tako i za Makedoniju. Ovdje se nalazim par dana i mi već duže vremena pratimo situaciju u Makedoniji koja je dosta zabrinjavajuća. Naime, očigledno je posrijedi da se ovdje krše osnovna ljudska prava i u mojim posmatranjima i razgovorima sam osjetio i tu zabrinutost svih građana bez obzira na porijeklo i vjeru i logično je da građani u toj zabrinutosti idu i na ulicu i spolje tu zabrinutost, odnosno kroz jednu vrstu protesta žele da se društvo tako organizira da se poštivaju osnovne demokratske vrijednosti, ljudska prava i na kraju kraja uspostavi jedna funkcionalna država koja će biti u regiji jedna vrsta države koja će u suradnji sa drugim zemljama u regiji nuditi bolju budućnost građanima Makedonije. Dakle, ja sam mišljenja da bi bilo dobro, a to sam razgovarao i sa sindikatima danas, odnosno sa predstavnicama radnika, da bi bilo dobro da ljudi iskažu svoje probleme, odnosno svoju nesigurnost po pitanju ove situacije sa ciljem da složno, bez obzira na vjersku, odnosno nacionalno porijeklo, kao građani Republike Makedonije stanu u protestu ili u potražnji za jednom pravnom državom, demokratskom državom i državom gdje će vladati mir i blagostanje.